Za sve koji vole knjige koje obrađuju pravnu tematiku, u ovom videu ću navesti 5 pravnih trilera koje je napisao pisac John Grisham. Za početak ću navesti roman Vrijeme ubijanja. Ovo je prvi roman kojeg je napisao John Grisham. Radi se o introspektivnoj, pomalo autobiografskoj sudskoj drami i sam roman je prošao potpuno neopaženo kada je 1989. objavljen. Tek je fenomenalni uspjeh njegovog drugog romana Tvrtka 1991. godine potaknuo čitatelje da vide šta je to Grisham pisao prije nego što je postao popularan. O romanu Tvrtka ću pričati kasnije u videu, ali da se sada vratim na Vrijeme ubijanja. U ovom romanu u najvećem dijelu pratimo mladog pravnika Jakea koji vodi malu advokatsku kancelariju u srcu Mississippija i pri tome jedva preživljava. U toj državi, u okrugu Cancton, 2 sitna kriminalca i besposličara iz mržnje su počinili zločin prema 11-godišnjoj djevojčici. Njen otac će zbog toga uzeti pravdu u svoje ruke i sam presuditi ovoj dvojici, a Jake će dobiti ulogu branitelja u procesu koji će izazvati neviđenu medijsku pozornost. Ovaj slučaj će mladom advokatu Jakeu promijeniti život iz temelja. Njegovoj stranci prijeti smrtna kazna. Zbog velike medijske pozornosti koja je prisutna u ovom slučaju, veoma je teško naći bilo kojeg građanina koji već nije formirao svoje mišljenje o okrivljenom. Grisham nam u ovoj knjizi nikoga ne predstavlja kao kompletnog heroja. U knjizi je predstavljen veliki broj likova zajedno sa njihovim dobrim i lošim stranama. Ovo je ambiciozna knjiga u kojoj preovladavaju teme kao što su etika, očinstvo, prijateljstvo, politika i naravno korupcija i zakon. Grisham u knjizi ne navodi svoje sopstvene stavove, već dozvoljava svojim likovima da se efikasno svađaju sa svakom od strana i tako omogućuje čitaocu da odluči koju će stranu podržati. Dakle, smrtna kazna i neuračunljivost su ono o čemu govori ova knjiga. U knjizi Odmetnuta porota Grisham će vas laganim i naoko ležernim stilom uvesti u svijet sudnice gdje se vodi bespoštetna borba za profit, gdje visoki ideali i niski udarci idu ruku pod ruku, gdje je pravda bez povezana očima. U ovoj knjizi možete očekivati veliku građansku parnicu kojom se traži naknada štete. Bez nekog pretjeranog uvoda u ovoj knjizi veoma brzo počinje suđenje. S jedne strane, u pratnji osmorice najboljih advokata Amerike je Celeste Wood, krka udovica Jacoba Wooda, čovjeka čiji je život ugasnuo od raka pluća nakon gotovo 30 godina pušenja. A sa druge strane je jedan od 4 najveća svjetska proizvođača cigareta i 9 najskupljih pravnika odbrane. Do sada je održan veliki broj sličnih suđenja i još nikada duhanska industrija nije izgubila parnicu protiv obitelji preminulih pušača, ali i nikada dosad nije bila suočena sa tako opasnim protivnikom. Kako o ishodu ovog slučaja ovisi ishod drugih parnica koje su u pripremi, duhanska industrija neće štedjeti dolare kako bi izvojevala još jednu pobjedu, jer izgubi li duhanska industrija ovo suđenje, doći će do prave lavine tužbi. Multimilijunska odšteta je ulog u ovoj igri u kojoj su dopuštena sva sredstva. Između dvije sukobljene strane stoji porota koju čini poštenih 12 građana o kojoj ovisi sve. A Nicholas Easter, mladi prodavač u kompjuter shopu, nekadašnji student prava, samo je jedan od njih. Međutim, kako proces bude napredovao, postat će jasno i sucu i pravnicima obiju strana kako ova porota izmiče kontroli, kako ona sigurno nije kao sve ostale, jer se nešto potpuno neobično i neočekivano zbiva u sobi za porotnika. Roman Tvrtka je pisan na način da radnju pratimo iz perspektive nekoliko likova koji u samoj priči zauzimaju različite strane, ali se može reći da je ovo priča o Mitchellu McDearu, mladom, siromašnom, tek diplomiranom pravniku koji se zaposlio u slabo poznatoj, ali bogatoj pravnoj tvrtki koja je specijalizirana za porezno pravo. Spletom okolnosti, našavši se u bezizlaznoj situaciji,
između čekića i nakovnja, mladi Megdir će uvidjeti da je prihvatajući dobro plaćen posao možda prodao dušu đavolu. Iako stvari izgledaju previše dobro da bi bile istinite, tu mora postojati još nešto, a obično je to nešto neprijatno. To je jednostavno bila ponuda koju nije smio prihvatiti. Mitch je kao glavni lik ovog romana, a i kao pravnik u ovoj knjizi napravio samo ono što ga je sistem naučio, a to je sljedeće: zgrabi što više novca u što kraće vrijeme. Bitka za novac, status i prestiž personificirana u ambicioznim, beskrupuloznim pravnicima još od Reaganovih 80-ih zaokuplja pozornost američke javnosti. Ali dilema mladog Megdira i njegove žene Abi nije samo tipično američka, ni tipično mladenačka. Ona odražava probleme koji muče većinu poslovnih ljudi danas, iako ne u tako drastičnom obliku. Pitanje morala i poštenja nema ni vremenskih ni geografskih granica. Dalje ću navesti knjigu Slučaj Pelikan. Slučaj koji je dobio pomenuto ime nije donio ništa dobrog mladoj studentici prava Darby Shaw. Dvojica sudaca Vrhovnog suda Sjedinjenih Američkih Država ubijena su manirom profesionalnog ubice. Ko je ubica? Ko su naručitelji? Šta je motiv? Sve su to pitanja koja muče FBI, CIA, američkog predsjednika i gotovo sve novinare. Prekopavajući po sudskim spisima, vođena osobnom znatiželjom, Darby Shaw će naići na jedno od mogućih rješenja i to zapisati u sažetku čudnog naziva Slučaj Pelikan. Kada igrom političkih spletki taj sažetak dospije u krive ruke, Darby Shaw će postati živa meta. Dakle, ovo je odličan thriller koji se prati kroz oči nekoliko likova koji dolaze iz različitih oblasti života i različite su starosne dobi. Ono što mi se sviđa je činjenica da se pisac ne stavlja na stranu bilo kojeg lika, već prepušta čitatelju da on navija za koga hoće. Na taj način Grisham kreira nepredvidljivost, što ovu knjigu čini još i boljom. Sve je moguće, a u knjizi je heroj onaj za koga to vi odlučite. Posljednja knjiga o kojoj ću pričati u ovom videu je Klijent i ona nam donosi sljedeću priču. 11-godišnji Mark zapamtit će dan kada je poveo svog malog brata da zajedno popuše zabranjenu cigaretu u skrovitom dijelu šumarka u blizini njihova doma u siromašnom naselju prikolica u Memphisu. Na malom proplanku dječaci postaju slučajni svjedoci samoubistva jednog advokata, nakon čega se stvari kompliciraju nevjerovatnom brzinom. To je bio advokat jednog plaćenog ubice koji radi za mafiju iz New Orleansa. Taj ubica je ubio visokog državnog službenika, ali policija ne može pronaći tijelo ubijenog, a bez tijela nema presude. Advokat koji se ubio je znao gdje se nalazi pomenuto tijelo i svi sumnjaju da je taj podatak prije svoje smrti povjerio mladom Marku. Najednom se svi žele dočepati dječaka, i FBI, i mafija, i lokalna policija. Reggie Love, pravnica koja se specijalizirala za maloljetničku delikvenciju, postavit će se između sile zakona i metaka mafije kako bi zaštitila svog klijenta. Knjiga Klijent čini temu prava politike izuzetno uzbudljivom i privlačnom. Kada se govori o pravu, ovdje je najzastupljenije maloljetničko pravo. Mark je jedan od interesantnijih maloljetnih protagonista jer je morao da odraste i prije vremena zbog svih stvari koje su mu se izdešavale i koje će mu se tek desiti u ovoj knjizi. U knjizi se nalazi dosta interesantnih dijaloga i rasprava na temu maloljetničkog prava. Neke od najnapetijih i najzanimljivijih scena se odigravaju u maloljetničkom sudu. Markova advokatica Reggie Love je predstavljena kao jaka žena sa turbulentnom prošlošću. Advokaturom se bavi tek 4 godine i način na koji izlazi na kraj sa svim likovima u ovoj knjizi je također interesantan. Ona će učiniti sve kako bi pomogla svom klijentu. Bilo bi to sve za ovaj video. Hvala vam na pažnji i želim vam ugodan dan.